stidi se vjere svoje, od nje nemaš ništa bolje. Daija po imenu Ahmed na jednom od svojih predavanja ispričao je sljedeću priču. George je Amerikanac koji ima preko 50 godina. On živi u Washingtonu sa svojom suprugom, sinom i kćerkom. Kada se približavao mjesec Dulhidže, George i njegova porodica su počeli da pomno prate vijesti kako bi znali kada je tačno početak Dulhidžeta. On je pratio TV, a njegova supruga je slušala radio, dok je njihov sin pratio islamske web stranice na internetu. Svi su željno iščekivali taj dan. Kad su saznali tačan datum Dulhidžeta, oni su počeli da se pripremaju za Kurban Bajram, koji je naravno na 10. dan Dulhidžeta, nakon dana Arafata. Sljedeći dan, cijela porodica je sjela u auto i odvezla se na selo kako bi kupili ovcu. Pažljivo su odabrali svoj kurban, a sve u skladu sa islamskim propisima, kako bi je zaklali prvi dan Bajrama. Odnijeli su ovcu do auta, dok se djevojčica jako radovala i nije krila svoje veselje zbog dolazećeg praznika Bajrama. Rekla je svome ocu: "O oče, kako volim Bajram, obući ću nove haljine, igrati se sa novim lutkama i otići ću sa svojim prijateljicama u park. Oh, kako bi voljela da je svaki dan u godini Bajram." Kad su stigli kući, supruga je rekla Đorđu: "Pročitala sam da je propis takav da se kurban podijeli na tri dijela. Trećinu dajemo siromasima i onima u potrebi, a trećinu ćemo dati našim komšijama, Elizabeti, Davidu i Marku, a trećinu ćemo ostaviti za sebe i pojesti ćemo to u nadolazećim sedmicama." Kad je došao dan Bajrama, oni su bili zbunjeni. Nisu znali u kojem je pravcu kibla. Pretpostavili su da je u pravcu Mekke i da je to dovoljno. Onda je George uzeo nož i zaklao ovcu u pravcu kible. Supruga je razdvojila meso na tri dijela, kako su se i dogovorili. Iznenada, George se sjetio nečega i povikao svojoj porodici: "Kasnimo u crkvu, danas je nedjelja, zakasnit ćemo na nedjeljnu misu." George nije nikada propuštao odlaske nedjeljom u crkvu, čak štaviše, uvijek je vodio sa sobom suprugu i djecu. Predavač je završio svoju priču o Georgeu i njegovoj porodici. Međutim, jedan od prisutnih iz publike je povikao: "Zbunili ste nas ovom pričom. Šta je sada George, musliman ili kršćanin?" Predavač Ahmed je odgovorio: "George i njegova porodica su kršćani. Oni ne vjeruju u jednog Allaha, nego vjeruju da je on dio trojstva i ne vjeruju da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem posljednji i konačni poslanik." Šaputanje i mumlanje je zavladalo među publikom, a onda se javio jedan glas iz mase: "Nemoj se šaliti sa nama, Ahmede. Ko bi pametan povjerovao da su George i njegova porodica sve ovo uradili i da su nakon toga oni kršćani? Zašto bi kršćanska porodica obavila ovu islamsku i muslimansku dužnost? Zašto bi oni pratili vijesti da saznaju kad počinje Dulhidže i kad je tačno Bajram? Zašto bi od svog novca kupili kurban i zaklali ga na osnovu islamskih propisa i sve ostalo?" Ahmed se nasmiješio i rekao: "Draga moja braćo, zar vam je toliko teško da povjerujete u ovu moju priču? Zašto ne vjerujete da postoji takva kršćanska porodica? Pa zar u našim muslimanskim zemljama nema Abdullaha, Muhammeda, Halida, Marijemi i Fatimi koji proslavljaju kršćanske i židovske praznike? Zar mi ne vidimo muslimane kako slave Novu godinu, Božić, Valentinovo, Noć vještica, Uskrs, rođendane itd.? Zar vas ova priča toliko iznenađuje? Zašto ne vidimo židove da slave naše praznike ili kršćanske praznike? Zar nije tako, budući da svi imamo svoje religije, vjerovanje, pa tako i svoje praznike? Zašto smo iznenađeni da ovaj čovjek po imenu George slavi naš Bajram, ali mi negiramo njegove postupke, dok istovremeno nismo uznemireni da naša braća i sestre proslavljaju njihove praznike?" Konačno, Ahmed je rekao: "Živio sam u Americi više od 10 godina. Tako mi Allaha, nikad nisam vidio kršćana ili židova kako slave neke od muslimanskih praznika. To je moje iskustvo,
ali kad sam se vratio u svoju domovinu, zatekao sam muslimane kako proslavljaju praznike sa zapada. Šta drugo da kažem osim, nema moći i snage osim kod Allaha. Ne stidi se vjere svoje, od nje nemaš ništa bolje. Sve što vjera tebi nudi, zatim tvoja duša žudi. Ne stidi se vjere svoje, to je put do sreće tvoje. Sreću koju Allah nudi svakom ko za srećom žudi.